Naravno da je to poruka, pa to je jasna poruka. Pazite da kada nitko sa Ustavnog suda ne dođe na prisegu glavnog državnog odvjetnika, dakle jednu od ključnih funkcija u pravosuđu u državi, onda je jasna poruka šta misle o tome tko je izabran za glavnog državnog odvjetnika. Ja sam rekla i nije me strah to ponoviti. Ja zaista smatram da su razno razni Mamići, Vujnovci, osuđeni neki kriminalci koji su još pobjegli od hrvatskog pravosuđa, sjedili gore na odboru, izabrali bi upravo Ivana Turudića za glavnog državnog odvjetnika. I to je zaista tragedija i poraz ove zemlje. Ali poručujem građanima, to nije naš poraz, to nije njihov poraz. No? To je poraz ove vlasti koju smo do sada imali. I to zaista sa takvim sramoćenjem, takvim ponižavanjem, takvim uništavanjem osnovnih institucija ove zemlje zbilja brzo možemo završiti. Zbilja brzo. Jer izbori su taj trenutak kada se to događa. Znači, htjela sam reći, dakle, uvijek nekako čekamo, pa i po ovom pitanju pravosuđa, ta neka kao, uvijek vlast govori da će se nešto rješavati u neka bolja vremena. Neće doći bolja vremena ako ih sami ne uzmemo. Bolja vremena nastaju onda kada mi odlučimo da su sada bolja i da je sada fokus na ljude i na izgradnju ove zemlje i njenih institucija. A? Kažem, šta o institucijama misli Ustavni sud jedne zemlje, to je rečeno kroz njihov nedolazak jučer.